27, Kemal Osmanković. Za Široki Brijeg igraju broj 1, Luka Bjelovar.
Široki Brijega i Željezničara 1-2. Koliko su postavili. Sa nama je Admir Adžem, šef stručnog štaba fudbalskog kluba Željezničar. Gospodine Adžem, nakon četvrtka, evo opet ovdje u Širokom i velika pobjeda. Zaista smo napravili veliku stvar. Čestitke od srca, stvarno, od prvog do zadnjeg igrača dali su u ovim utakmicama svoj maksimum, 2 puta pobjediti Širokog u 3 dana njihovom terenu, to ne može svaka čast. Iako smo na početku utakmice ušli dosta loše, primili pogodak, vratili smo se, pokazali smo i karakter, pokazali smo da smo spremnija ekipa u ovom trenutku od Širokog Brijega, a za ovu našu djecu šta reći, koga uvedeš da go, to je stvarno bogatstvo. U srijedu je i revanš utakmica kupa. Šta možemo očekivati u tom susretu, pošto ste danas malo sastav promijenili odnos na četvrtak? Malo smo odmorili ovih par starijih igrača, tako da će oni biti svježi. Nadam se ponovo pobjedi, ako će teren biti težak, i ovom prilikom pozivam navijače da dođu, da pozdrave ovi momke koji su napravili stvarno fantastičan posao u ovih zadnjih mjesec dana. Hvala vam i mnogo sreće u nastavku. Sa nama je Denis Žerić. Denise, ulazak s klupe i pogodak za veliku pobjedu ovdje u Širokom Brijegu. Pa, utakmica je bila teška sama od sebe, znali smo da će biti danas teško baš, ali eto, na svu sreću pobijedili smo i 3 boda. Koliko ti znači ovaj pogodak? Pa puno mi znači za motivaciju, za napredak, puno mi znači stvarno. U srijedu je revanš četvrtfinala kupa na Grbavci. Pa nadamo se prolazu. Hvala ti i mnogo sreće u nastavku.